Poštovane dame i gospodo, ja vam se zahvaljujem na vašem dolasku na tiskovnu konferenciju Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske seljačke stranke, Hrvatske čiste stranke prava i bloka Umirovljenici zajedno. Tema ove tiskovne konferencije više nego poznata, dakle nalazimo se u drugom krugu izbora za predsjednicu Republike Hrvatske. U prvom krugu izbora Novska, čitava Sisačko-moslavačka županija, a ja bih s punim pravom rekao i cijela naša domovina rekla je da je za promjene, da je za bolju Hrvatsku. Gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, unatoč svim lažnim anketama koje su davale ogromnu prednost predsjedničkom kandidatu Ivi Josipoviću, pokazale su se netočnima. Naša kandidatkinja, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, dobila je 50% glasova samo u prvom krugu, a očekujemo da će u drugom krugu ta podrška u Novskoj, u Sisačko-moslavačkoj županiji, a na koncu konca i u Republici Hrvatskoj biti puno bolja i da će to biti zapravo onaj dovoljan broj glasova da Hrvatska nakon prvog pravog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana ima i prvu pravu hrvatsku predsjednicu, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Novska je već u prvom krugu jasno dala podršku novoj hrvatskoj predsjednici, gospođi Kolindi, sa 50% glasova, a kažem da u drugom krugu očekujemo puno veću podršku nego što je to bilo u prvom krugu. Ja ovdje moram još jedanput pozvati sve naše sugrađanke i sugrađane da zaista 11. siječnja, zaokruživši broj 2 i gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, jasno daju do znanja svima da mi svi želimo, da mi svi zaslužujemo bolju Hrvatsku. U 5 godina još uvijek aktualni predsjednik Ivo Josipović nije posjetio Novsku nijedanput. Bio je prije 5 godina kada je tražio glasove, sada je ponovno došao tražiti glasove, a da ga 5 godina u Novskoj niti u našoj okolici nije bilo. Gospođa Kolinda Grabar-Kitarović na samom početku svoje kampanje posjetila je i Sisačko-moslavačku županiju, a upravo posjećujući našu županiju krenula ovdje iz Novske. I ovdje je poručila da su i domovina i obitelj trajne vrijednosti koje nije mijenjala nikada, jasno se opredijelila za hrvatske, demokratske, demokršćanske, ali i europske stavove, i pozvala je sve Hrvate i Hrvatice i ovdje na zajedništvo. U izbornoj noći, nakon zatvaranja birališta, nakon prvog kruga izbora, jasno je dala do znanja da poziva hrvatski narod na jedinstvo. Kao što nam je to jedinstvo bilo potrebno 1990. a još više 1991. godine, ovo hrvatsko jedinstvo na koje je buduća hrvatska predsjednica gospođa Kolinda Grabar-Kitarović poziva, potrebno nam je itekako u 2014. u sveukupnoj i gospodarskoj, ali i socijalnoj krizi. 2015. godinu želimo okrenuti jednu novu stranicu, a da bi ta stranica bila kvalitetno ispisana, mislim da moramo izabrati prvu hrvatsku predsjednicu. Gospođa Kolinda Grabar-Kitarović pokazala je da svim svojim profesionalnim, životnim putom, radom, ustrajnošću zaslužuje voditi hrvatski narod u sljedeće 5 godina. Niti u jednoj službi nije zakazala. Dokazala se u Hrvatskoj, dokazala se u Europi, dokazala se u svijetu. Postavite si pitanje, tko je iz našeg naroda obnašao tako visoke dužnosti poput Sjevernoatlantskog saveza kao što je to obnašala gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Isto si postavite pitanje kada ćemo imati sljedeću priliku da netko, naš Hrvat ili Hrvatica, ponovno dospije među tako visoke političke krugove koji zapravo kreiraju političku svakodnevicu naših života. Ovaj krug izbora ne samo da je povijesni, nego je odlučujući. Neki nude prave putove, a u 5 godina ne da smo se vrtili u krug, nego smo bili izgubljeni u labirintu.
gospodin Ivo Josipović nije ponudio nikakva rješenja da bi bilo tko od nas bolje živio. Nije zaslužio povjerenje naših građana. Ono što je konstantno radio, dijelio je Hrvatsku na lijevo i desno, zastrašivajući diljem svijeta o različitih parlamenta da Hrvati u Hrvatskoj žive kojekakvi ekstremisti koje treba zgaziti, da su to kojekakve zmije i ne znam ni ja što sve drugo. Nije radio na jedinstvu hrvatskog naroda, nije radio na boljitku hrvatskog naroda, a netko ko se zalaže za pravdu i pravednost, kao što i reče novinar Malić, teško da može biti vjerodostojan ako uzmemo samo u obzir njegovu imovinsku karticu koja se uvišestručila otkako je počeo obnašati političke dužnosti. Nema ovdje nikakve pravde, nema nikakvog pravog puta, ima već 5 godina stranputica na kojima Ivo Josipović i dalje želi inzistirati. S druge strane, Kolinda Grabar-Kitarović poziva na jedinstvo, poziva na optimizam, poziva na gospodarski razvoj naše domovine. I ono što je jasno rekla i u pobjedničkoj noći nakon prvog kruga, ali i pozivala svo ovo vrijeme da investicije stranih ulagača su dobrodošle i tekako će se potruditi da i ona osigura svojim utjecajem, svojom međunarodnom pojavom da dođu strane investicije. Ali svekoliki hrvatski gospodarski i društveni napredak mogu ostvariti samo hrvatski ljudi. Ovdje koji žive, ovdje koji znaju kako ova zemlja diše, kako se ona obrađuje i kako se ubiru plodovi našeg mukotrpnog rada. Novska je itekako rekla za bolju Hrvatsku u prvom izbornom krugu. Pozivam sve naše sugrađane, dakle sve pripadnike stranaka koji podržavaju kandidaturu gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, sve članove i simpatizere Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske seljačke stranke, Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević i Hrvatske stranke prava, HSLS, Blok umirovljenici zajedno, Hrast, sve ostale domoljube u ovome gradu, da i naši rezultati u Novskoj budu jedan putokaz, jedno zeleno svjetlo za prvu hrvatsku predsjednicu. Ja vas još jedanput pozivam, nemojte u nedjelju ostati kod kuće, izađite na izbore i recite da smo svi za bolju Hrvatsku i za gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Dobar dan svima, evo pozdravit ću vas također sve nazočne u ime Hrvatske seljačke stranke i Hrvatskog seljačkog saveza. Naime, izbori 11. siječnja u nedjelju nisu samo predsjednički izbori, nego bi to bio jedan početak promjena, loma, pada najnesposobnije hrvatske vlade. Najveće rezultate njihove nesposobnosti osjetilo je prije svega hrvatsko selo, mali gradovi, općine, seljaci, OPG-ovci. Predsjednik Josipović, danas još aktualni predsjednik Republike Hrvatske, nekoliko puta primio je predstavnike hrvatskih seljaka, Hrvatskog seljačkog saveza, međutim, osim ugodnog prijema, ništa se drugo nije desilo. Nikada on na upozorenja koja su dolazila, pa u Hrvatskom saboru, direktno od predstavnika hrvatskih seljaka, pa i od naših europarlamentaraca, također direktno iz Europskog parlamenta, nije reagirao, nikada nije organizirao sastanak, tematski sastanak našeg najnesposobnijeg ministra poljoprivrede, gospodina Tihomira Jakovine i hrvatskih seljaka. Nikada nije predsjednik Josipović imenovao savjetnika za poljoprivredu i nikada nije odradio ništa u interesu hrvatskog sela. To dovoljno govori o njegovom radu, o njegovom neradu i neobaziru prema hrvatskom seljaku i hrvatskom selu. Stoga, zbog toga navedenog i sličnoga, a prije svega možemo reći podatak. 2014. godine Republika Hrvatska nije povukla niti jednog eura iz fondova Europske unije za ruralni razvoj. Zbog katastrofalnih grešaka resornih ministarstava upravo nam prijeti da i 2015. odnosno u prvoj polovici 2015. godine ne povučemo 320 milijuna eura namijenjenih bespovratnih sredstava Republici Hrvatskoj, a zbog
377 pogrešaka koje su evidentirane u Europskom parlamentu programa kojeg je napisalo upravo Ministarstvo poljoprivrede. Mislim da je to dovoljan razlog i podsjetiti da upravo današnji aktualni predsjednik Josipović podržava takvu vladu i potječe iz takve vlade. Zreli smo za promjene. Zajednička naša kandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović kandidatkinja je Hrvatske seljačke stranke. Stoga pozivam sve članove Hrvatske seljačke stranke, sve koalicijske partnere, sve građane Novske da izađu na izbore, da iskoriste svoje demokratsko pravo, da pomognu hrvatskom narodu i dovedu na vlast onoga ko je spreman provesti prave, realne promjene i pomoći hrvatskom narodu. Hvala lijepo. Evo, hvala svima još jedanput na dolasku. Ukoliko ima kakvih pitanja, izvolite. Nema, dakle, jasno se pokazalo, Hrvatska se budi, Hrvatska je spremna za predsjednicu i ništa drugo nego do pobjede 11. siječnja 2015. godine.